Dame i gospodo, danas želim progovoriti o situaciji koja se odvija u području socijalne zaštite. Naime, tijela koja su zadužena za rješavanje naših problema čine niz novih upravnih pogrešaka, prekršaja i čak kaznenih djela. Hrvatski zavod za socijalni rad, područni ured Rijeka, Hrvatski zavod za socijalni rad, Središnja služba Zagreb, Ministarstvo rada, obitelji i socijalne politike, samostalni drugostupanjski sektor, pučki pravobranitelj, od sastanka u uredu u Rijeci, pučki pravobranitelj za djecu, Upravni sud u Rijeci, Općinski sud u Rijeci, Općinsko državno odvjetništvo, Županijsko državno odvjetništvo, grad Rijeka, ured gradonačelnika, ured Primorsko-goranske županije, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, besplatna pravna pomoć PGŽ-a, više od 30 medija, više od 30 udruga, ured predsjednika RH, javnost od siječnja. Sve ovo se odvija pred našim očima, a mi smo uspjeli ostvariti pomoć u iznosu od 50 eura od javnosti u 120 dana. No unatoč tome netko se bori za prava vaše djece, jer danas se ovo događa nama, a sutra će se događati vama. Hvala na podršci države i javnosti, ali isto tako i prijateljima, poznanicima, obitelji, pratiteljima i svima ostalima koji se prave da mi i naš problem ne postojimo. Hvala vam.